prolazi pored Brekala, otvara sredinu terena gdje je slobodan Isak. I da vidimo Modrićevo oduzeti, ima bravo Luka, idemo naprijed. Lijevo mu je Perišić, desno priključuje se i Brekalo, ali ima veći broj švedskih igrača. Perišić ovdje može proći, povratna lopta, Brekalo je u šansi, Brekalo povratno i komodak, Hrvatska vodi 1-0, Nikola Vlašić, strelac u 31. i 32. minuti. Odlična akcija Hrvatske i prvo genijalni Luka Modrić koji je tamo osjetio kamo će ići jedno dodavanje u trenutku kad su Šveđani imali višak i kad su pokušali prebrojiti našu obranu. Međutim, Modrić, odlična ta reakcija i u jednom trenutku je izgledalo, vidjet ćemo sada to, evo Modrića je ovdje u jednom trenutku to bila akcija gdje su tri naša igrača napadala šestoricu iz Švedske i nije imalo svrhe nikakve stajati i usporavati taj napad, već ovdje gdje je bio 1-1 da to Perišić izvuče do kraja i na kraju Brekalo Vlašić suradnja u sredini za to vodstvo za 1-0, vrlo točno, precizno u kut koji je izašao od Šveđana dok sam se borio sa ovim dizajnom. Ovu, da vidimo samo ovu situaciju, Lustig povratno, evo mat pozicije, ima li iznajedačenje? Ima strijelac Berg u ovoj situaciji, dakle, evo nam poravnanja rezultata nakon 20 minuta igre u nastavku. Šveđani koji su podigli tempo u drugome poluvremenu, ali su na to dobro reagirali naši, sada dolaze do izjednačenja, evo nepovoljnog raspleta situacije na Maksimirskom travnjaku. Da, nažalost, ta bolja igra Švedske u drugom poluvremenu je donijela im ono što su tražili, donijela im je to izjednačenje preko Berga u 66. I evo, to je prvi gol koji su zabili u Ligi nacija i ovdje su bili strpljivi. Tad se pa toliko o njegovoj važnosti, da vidimo samo ovo proigravanje. Perišić mat poziciji, na drugoj strani slobodan je Kramarić, je polotka! Bravo, 84. minuta, Hrvatska je ponovno u prednosti! Ali to smo čekali, takvu jednu akciju da naši reagiraju čak i bez te auto.